Gljive, jagode, bubamare te brojne druge vrste biljaka i kukaca okupirale su središte Belišća. Više od 300 maskiranih mališana sudjelovalo je u veseloj povorci koju ni vrućina nije omela u dobroj zabavi i proslavi skorog početka ljetnih praznika. Mi smo cvijet čička i imamo kapicu sa rozim cvjetovima i oko vrata nam je zeleni listovi i rozi cvjetovi. A kakav je to cvijet? Pa to je lijep cvijet, onako se nekad prilijepi za kožu i svi ga volimo. Ja sam drveće, a oni su isto drveće. Mi smo cvijeće. Aha, mi smo 4C razred. Mi uvijek promijenimo, kada mi uvijek budemo na feriju, kad budemo bili na feriju, mi se uvijek preselimo neke razrede. A ko vam je napravio te kostime? Roditelji su nam ih napravili. Što si ti maskiran? Bubamara. Kako je to bubamara? Crvena i ima crne točkice. Što radi bubamara? Ona je mala bubica. Ko ti je pomogao obući se u taj ljeti kostim? Učiteljica. Organizator ove manifestacije, kao i prijašnjih godina, Društvo Naša djeca grada Belišća. Sjetni korz se u Belišću održava od daleka 1960. godina još, ali mi smo obnovili 2008. godine opet ovu manifestaciju, probudili smo grad, djeca su izašla, znači odgojiteljice, učiteljice, prave se razni kostimi. Više od 300 naše dječice obilježava, kao i dosadašnjih godina, završetak svoje školske godine i raduju se dolasku ljeta i ljetnih praznika. Mislim da svi zajedno uživamo, evo i roditelji, i bake, djedovi, u ovom prekrasnom nastupu više od 300 naše djece. Na ovogodišnjem 7. po redu cvjetnom korzu u Belišću sudjelovali su mališani iz dječjeg vrtića Maslačak, niži razredi osnovne škole Ivana Kukuljevića, mažoretkinje te gosti iz Valpovačkog dječjeg vrtića Moj Bambi.